Požar u Krajini koji su barski vatrogasci danima gasili pokušavajući da zaštite kuće u ostroškim selima ponovo je aktiviran u predjelu Tuđemila, a pažnja je usmjerena i na vatru koja je aktivirana u selu Pepići na domak Sutormana. Sinoć je bio u toj razgorelosti fazi i kada smo kontrolisali bio je negdje u blizini tamo bivšeg strelišta, tako da je onemogućeno bilo širenje na okućnice i kuće u dijelu Tuđemila. Požar koji ide iz pravca Šestana u pravcu Sutormana je još uvijek aktivan i kreće se u pravcu sela Pepići i mi smo u kontaktu sa jednim licem koji se nalazi na tom području i pravovremeno ćemo intervenisati da zaštitimo tu kuću. Radi se o jednoj kući i toj porodici koja se nalazi na tom području. Barski vatrogasci zajedno sa kolegama iz Petrovca sinoć su spriječili širenje požara na Kufinu, a pomažu i vatrogascima na Cetinju. Trenutno, znači osim kontrole ovih požarišta i opožarene površine i požara, dajemo ispomoći Cetinskoj opštini, odnosno Nacionalni park Lovćen, gdje smo poslali dvije ekipe sa dva vatrogasna vozila. Velizar Čađenović, načelnik službe zaštita Bar, apelovao je na građane da ne spaljuju otpad u ovom periodu visokih temperatura i velike koncentracije zapaljivih materija, jer samo jedna iskra, kako je istakao, može prouzrokovati požar velikih razmjera.